Ono,
Poštovana gospodo, dragi prijatelji, cijenjeni gosti. Pripala mi je izuzetna čast i zadovoljstvo da vas u ime vjernika i pristalica Crnogorske pravoslavne crkve iz Očinića
pozdravim prije svega vas, naši dragi prijatelji i gosti, braćo konadžije, vjernike i poštovaoce Crnogorske pravoslavne crkve, predstavnike sredstava javnog informisanja, sve prisutni. Ovaj veličanstveni skup je upriličen povodom promovisanja odluke vraćanja hramova Svetog Jovana Krstitelja i crkve Svetog Nikola u Očinićima pod okriljem obnovljene pravoslavne crkve. Odluka je donesena velikom većinom punoljetnih muškaraca iz Očinića, o čemu svjedoče 120 potpisa, a odluka glasi. Na osnovu člana 34 Ustava Republike Crne Gore, kojim se garantuje sloboda misli, vjerovanja i ispovjedanja vjere, kao i pravima zajamčenim u članovima 11, 39, 45 istog ustava i prožeti osjećanjem poštovanja tradicije vjere, kao i osjećanjima časti i patriotizma, mi mještani sela Očinića, svi prisutni konadžije, donosimo sljedeću odluku. O vraćanju i obnovi svetih hramova Saborne crkve Svetog Jovana Krstitelja i crkve Svetog Nikola u Očinićima kod Cetinja obnovljenoj Crnogorskoj pravoslavnoj crkvi. Član prvi. Po izraženoj želji pristalica Crnogorske pravoslavne crkve od danas, 19.1.2000. godine, svete hramove navedene u zaglavlju odluke vraćamo Crnogorskoj pravoslavnoj crkvi. Član 2. Svu pokretnu i nepokretnu imovinu svetih hramova u selu Očinići, koji im pripadaju na osnovu svojine nad crkvom i grobljem, stavljamo na raspolaganje Crnogorskoj pravoslavnoj crkvi, kako je to po pravdi Božoj tradiciji i zakonu bilo do 30.6.1920. godine. Bravo. Član 3. Brigu oko svetih hramova i groblja, kao i saradnju sa svještenstvom i sa starešinstvom i svještenstvom Crnogorske pravoslavne crkve, saradnju sa predstavnicima Srpske pravoslavne crkve i predstavnicima crnogorske vlasti, vodit će crkveni odbor od 7 članova koji će biti izabran na zboru mještana. Član 4. Vjernici Srpske pravoslavne crkve u skladu sa odredbom ove odluke svoja vjerska osjećanja mogu nesmetano ispovjedati u svetim hramovima u Očinićima. Član 5. Crkveni odbor će sa ovom odlukom upoznati Crnogorsku pravoslavnu crkvu, Srpsku pravoslavnu crkvu, državne organe Republike Crne Gore i Crnogorsku javnost u Očinićima 19.1.2000. godine. Mogu li nadovezati, samo da kažem da je 300 godina svještana Vrkić. Član 3 odluke obavezuje da se izabere crkveni odbor, a crkveni odbor je sljedeći. Prvo, Kaluđerović Marko. Drugi, Pavović Savo. Treći, Patričević Ilija. Četvrti, Glenđa Veselin. Peti, Kaluđerović Rade. Šesti, Marinović Dejan. Sedmi, Rudović Vesko. Za predsjednika odbora je izabran Kaluđerović Marko. Motivi za donošenje odluke nije su mržnja, već ljubav prema tradiciji i jedinoj nam domovini Crnoj Gori. Mislimo da smo ovim činom ispunili želju predaka i volju potomaka. A sada sam dužan da se prisutnima izvinem u ime inicijativnog odbora i njegovog pravosvjetenstva vladike crnogorskog gospodina Mihaila, što nije bio u mogućnosti da održi svetančanu liturgiju u navedenom terminu. Zbog varednih uslova koji su nastali, zbog očuvanja normalnih međuljudskih odnosa u selu, već je to obavio jutros ranije i poželio vjernicima i svima nama srećan veliki pravoslavni praznik Sveti Jovan Krstitelj. Na kraju ove svečanosti, priređen je kulturno-zabavni program. Želim da se prijatno osjećate i veliko vam hvala što ste svojim prisustvom uveličali ovaj naš veliki skup. Hvala vam, Crnogorci. Thank you.
srca, a srca da na srca, a srca da na srca. Poštovani kolege, novinari i gosti, ovde su i gosti Deli Telegrafa i u ime inicijalnog odbora ih pozdravljam i u ime crkvenog odbora. Naravno, pozdravljam i sve prisutne i imam jedno zadovoljstvo da vam kažem da je danas 19.1.2000. godine arhijepiskop cetinski mitropolit crnogorski gospodin Mihajlo jutros sa sveštenstvom obavio je svečanost i poslije 80 godina došli su da u našoj crkvi sveti Jovan Krstitelj obave liturgiju. U okviru ovih aktivnosti donijela se odluka o vraćanju Saborne crkve Sveti Jovan Krstitelj i crkve Sveti Nikola Očinićima u obnovljenu Crnogorsku pravoslavnu crkvu. Ja bih ovom prilikom dao riječ predsjedniku inicijalnog odbora da reče nekoliko riječi. Dragi prijatelji, još jedan put ću iskoristiti priliku da vam se zahvalim što ste ovako masovno došli i dali podršku i afirmaciju našoj odluci koju smo doneli, vidjeli ste i sami, jednoglasno sa skoro 90% odraslih punoljetnih muškaraca iz našeg sela. Ponovit ću još jedan put motive za donošenje takve odluke. Naši motivi su ljubav prema domovini Crnoj Gori i naši tradicionalni osjećaj. Zahvaljujem se svima koji su došli i uveličali ovaj naš veličanstveni i onako zbor, jer time afirmišemo problem koji je crnogorski narod, zapravo Crnogorci, imali u zadnjih 80 godina. Evo, kao što je rekao moj kolega iz inicijativnog odbora, prvi put poslije 80 godina održana je svečana liturgija povodom velikog pravoslavnog crkvenog praznika Svetoga Jovana Krstitelja u Crnogorsku pravoslavnu crkvu u selu Očinić. Gospodo, pored mene je veliki poznavalac crnogorske istorije gospodin Novakadžić. A izvolite. Zahvaljujemo se vama. Ja bih jedno pitanje. Veselko Koprivica, Monitor. Malo prije sam čuo od gospodina Batričevića da će biti dozvoljen nesmetano obavljanje vjerskih obreda u crkvi za vjernike Srpske pravoslavne crkve, što treba u svakom slučaju pozdraviti, a što se, nažalost, ovim svakodnevnim manipulacijama zloupotrebljava i sklanja u drugi plan. Interesuje me koliko ima takvih u ovom selu? Pa, ako su se za odluku izjasnili, po našoj proceni 90%, znači 10% je ljudi drugih osjećaja, nacionalnih, i rekli smo već da naši motivi za donošenje odluke nije bila ni mržnja, ni svađa, nego naprotiv ljubav.
Prema tome, ja im želim srećan praznik i neka slobodno u bilo koji moment prema potrebama crkvenim ovi drže normalno svoje vjerske obrede u isti objekat i koji mi. Velika bi sreća bila za Crnu. Najveća sreća, po mojom ličnom mišljenju i ovoga inicijativnog odbora i vjernika i pristalica Crnogorske pravoslavne crkve iz Očinića, bila bi kad bi i ljudi iz našeg sela sa ovim srpskim osjećanjem nacionalnim i mi sa crnogorskim u isto vrijeme držali i kad bi vladika i crnogorski i crnogorsko-primorski pružili ruku jedan drugome i održali jednu zajedničku liturgiju. Ja mislim da bi to bilo vrlo pozitivno. Da dopunim Iva, u ovu grupu od 10% je i nekoliko familija ateista koji ne interesuju u ovom času ni crnogorska ni srpska crkva. Ja bih još htio, pošto posjetio me ovi moji kolege iz inicijativnog odbora, o ispravnosti naše odluke i naše inicijative. Govori i to da u inicijativni odbor nijedan član nije pripadnik nijedne političke stranke koja sad figurira trenutno u Crnoj Gori. Da vam i naglasimo da su ovi svetli objekti u posljednjih 8 godina bili propušteni mještanima Počinića. Gotovo niko ih od sveštenika Pravoslavne Srpske crkve nije posjećivao. Saznao sam da je to bilo zadnji put prije 8 godina, tako da sve što je urađeno oko crkve i u crkvi, da su to uradili mještani samoinicijativno. Ja bih dao riječ gospodinu Ačiću. Poštovane dame i gospodo, ja bih se Očinićima zahvalio što smo pozvali da na ovoj nekoj vrsti preskonferencije govorim i da im čestitam što su na jedan častan, ponosan i dostojanstven način ostvarili svoje legalno i legitimno pravo na slobodu vjeroispovijesti, slobodu javnog ispovjedanja vjeroispovijesti koje je zajamčeno kako normama međunarodnog prava, tako i pozitivnim pravom, i na osnovu većinski izražene volje mještana Očinići donijeli sasvim legalnu i legitimnu odluku koja je u skladu sa moralnim normama, običajnim normama i pravnim normama, to je da se od danas vraćaju u okrilje obnovljene Crnogorske pravoslavne crkve. Ja im čestitam zbog tog svog ljudskog akta i smatram da je to još jedan dokaz koji se nedvosmisleno potvrđuje kako obnovljena Crnogorska pravoslavna crkva kao vjerska institucija svakim danom dobija sve veću i veću podršku od strane crnogorskog naroda. Crnogorska pravoslavna crkva kao autokefalna postojala je do 1920. godine kada je nasilno ukinuta dekretom regenta Aleksandra Karađorđevića. Međutim, 1993. godine plebiscitarno izraženom podrškom crnogorskog naroda, aklamacijom na Cetinju ispred dvora kralja Nikole, obnovljena je autokefalna Crnogorska pravoslavna crkva. Danas se u Crnoj Gori događa jedna situacija da su pravoslavni objekti koji u istorijskom, pravnom i faktičkom pogledu pripadaju Crnogorskoj pravoslavnoj crkvi uzurpirani i nalaze se u nezakonitoj, manjivoj i nesavjesnoj državini Srpske pravoslavne crkve. Međutim, crnogorski narod, odnosno crnogorski građani, donose, evo, što slučajevi u nekoliko crnogorskih sela potvrđuju, plebiscitarno, na jedan demokratski način, odluku da se vraćaju okrilje Crnogorske pravoslavne crkve i da vraćaju vjerske objekte u svojinu Crnogorske pravoslavne crkve, jer su oni na nezakonit i na apsolutno bespravan način oduzeti. Međutim, ako demokratija podrazumijeva poštovanje i primjenu volje većine, ona uvažava i poštovanje volje manjine. Tako su i Očinići
koji su donijeli odluku da se vraćaju u okrilje Crnogorske pravoslavne crkve i da Crnogorska pravoslavna crkva može nesmetano obavljati vjerske obrede u Očiničkoj crkvi, također donijeli odluku kojom se omogućava da manjinskim pristalicama Srpske pravoslavne crkve dozvole da obavljaju vjerske obrede. Ja smatram da ovaj današnji akt, današnji čin i akt koji se dogodio u Očinićima još jednom potvrđuje koliko je crnogorski narod opredijeljen za Crnogorsku pravoslavnu crkvu i koliko je crnogorski narod istrajan da se bori za svoja elementarna ljudska prava i slobode koje im niko ne može. Ima li pitanja, gospodine kolege? Kad je ova crkva se građa? Očinići kao ona seobina postoji mnogo prije nego je Ivan Bektrnović doselio na Cetinje. Jer ovo selo naše i još nekoliko sela zove se Konakva. Dobilo ime po tome što oni koji su dolazili u Cetinje nisu imali uslova da konače, da prespavaju na Cetinje, nego su ih slali da konače Konakva i Konakva. Međutim, ova naša crkva je 1863. godine obnovljena i napravljena u čvrstoj gradnji. Prije toga je bila, kao većinom vjerski objekti što su na teritoriji Crne Gore, jer Crna Gora je i taj narod koji je tada živio, bio vrlo siromašan i nisu imali uslova da rade neke grandiozne objekte, nego su radili bogomolje koje su bile ispletene od drvenog pluća i zvonici su bili na drvenom postolju. Evo samo jedna mala dopuna kolege Ive. U testamentu Ivan Bega Crnović postoji da je kad Ivan Bega Crnović nastanio u Cetinju, u Cetinskom polju, našao je na sukob između Očinića i Biloša. To u svim poljama stoji, znači da smo mi prije bili nego. Ja lično mislim da određeni problemi koji su i do sad nastali kao konflikti između vjernika jedne ili druge crkve pravoslavne, crnogorske i srpske su bili dijelom zbog toga što i vlast Crne Gore nije davala neko značajno mjesto u svoje aktivnosti tome. Evo sad prije neki dan je, svi smo svjedoci toga, pojavila se vijest da je konačno Crnogorska pravoslavna crkva registrovana i ja mislim da će dio problema koji su do sada bili nastati. Jer ovi sukobi su više korišteni u političke promocije i zloupotrebljavani nego što je to stvarno među narod i među vjernike. Jer bilo koja vjera koja figurira na teritoriji Crne Gore ne pripovijeda ni mržnju, ni svađu, ni razdor, nego ljubav. Da dopunim, ja sam u početku rekao da svještenici koji su zaduženi za ovu parohiju već 8 godina ovdje nisu došli. Znači šta bi oni nas od danas smetali? Njih nije to ni intereso, njih intereso nešto drugo, politika 100%, ali kao crkva oni došli nisu u ovaj objekat punih 8 godina. Do prije nekoliko dana bila legitimna crkva, odnosno crkva koja je uživala podršku crnogorskog naroda. Prije nekoliko dana dogodila se i zvanična registracija Crnogorske pravoslavne crkve. Znači, Crnogorska pravoslavna crkva je postala i legalna crkva na osnovu zakona o pravnom položaju vjerskih zajednica i ona u Crnoj Gori treba da ostvaruje svoja zakonska prava koja su utvrđena kako postojećim ustavom Republike Crne Gore, naročito njegovim članovima 11.34.39, tako i zakonu u pravnom položaju vjerskih zajednica koji je donesen 1977. godine, a koji je još uvijek na snazi. Pošto je registrovana Crnogorska pravoslavna crkva, pošto postoji imovinsko-pravni spor oko sakralnih objekata na teritoriji Crne Gore, smatram da je u ovom kontekstu sasvim umjesno reći da pravoslavni objekti na teritoriji Crne Gore, da pokretna i nepokretna dobra od manastira, crkava, preko
raznih dragocjenosti i pokretnih stvari pripadaju Crnogorskoj pravoslavnoj crkvi i da će ona tražiti njihov povraćaj, odnosno tražit će da se izvrši, što bi rekli pravnici, restitucijo in integrum, odnosno povraćaj u pređašnje stanje, to jest da joj se vrati sve ono što je nasilno i nelegitimno i nelegalno oduzeto aktom njenog nekanonskog ukidanja 1920. godine. Srpska pravoslavna crkva treba da postoji u Crnoj Gori za srpske vjernike, ali ona ne može da drži u svojoj državini, odnosno da vrši faktičku vlast na dobrima koja njoj ne pripada. Kolege, želi da vam se obrati član crkvenog odbora Dejan Marinović. Marinović, pa ćemo. Želio bih da se zahvalim svima na ovom veličanstvenom skupu, da se zahvalim posebno činićima koji su danas pokazali cijeloj Crnoj Gori što je demokratija, što je sloboda vjeroispovijesti i da demokratiju i slobodu vjeroispovijesti ne treba rabiti samo verbalno, nego i praktično. Hvala vam još jednom svima. Pitanje, da? Smatrate da je sudbina Crnogorske pravoslavne crkve vezana isključivo za volju vladajuće, odnosno DPS partije Crnogorske? Crnogorska pravoslavna crkva se ne vezuje ni za jednu partiju, ona je crkva crnogorskog naroda, ona je crkva koja okuplja svoje vjernike, pobornike i poštovaoce. Činjenica je da postoji imovinsko-pravni spor u Crnoj Gori oko sakralnih pravoslavnih objekata. Smatram da na osnovu postojećeg ustava Republike Crne Gore crnogorska vlast ima pravni kapacitet i moralnu obavezu da donese odluku. Ja ne prejudiciram, niti smatram da će ona donijeti tu odluku, ali moj personalni stav u ovom trenutku nije relevantan, ali postoji pravna i moralna obaveza da se Crnogorskoj pravoslavnoj crkvi omogući da u svim pravoslavnim objektima na teritoriji Republike Crne Gore nesmetano obavlja vjerske obrede i da zakonodavno crnogorsko tijelo koje se zove parlament treba na osnovu odredbi postojećeg ustava Republike Crne Gore, a taj pravni kapacitet postoji, da donese odluku kojom se poništava dekret regenta Aleksandra iz 1920. godine i sve pravne konsekvence, odnosno pravne posljedice koje su proizašle iz tog akta, i da donese odluku kojom se vraća u svojinu Crnogorske pravoslavne crkve svi sakralni objekti na teritoriji Republike Crne Gore. To Crnogorski parlament treba da uradi, a hoće li da uradi, mi u ovom trenutku ništa konkretno ne možemo kazati, ali smatram da postoji moralna obaveza prioritetno, a pravna obaveza svakako postoji i smatram da je to u skladu sa običajnim normama i smatram da je to u skladu sa poštovanjem religije, odnosno slobode vjeroispovijesti kao jednog od fundamentalnih prirodnih ljudskih prava koje je zagarantovano kako međunarodno pravnim aktima, tako i unutrašnjim pozitivno pravnim propisima, da se konačno donese takav akt. Crnogorska pravoslavna crkva će tražiti. Crnogorska pravoslavna crkva ne traži ništa ono što nije njeno. Ona traži samo da se ispoštuju njena legitimna, legalna, prirodna, neotuđiva i neprikosnovena prava, koja joj pripadaju kako po prirodnom božanskom pravu, tako i po ovozemaljskim zakonima. Zahvaljujem se Adiću. Kolege, ako nema pitanja, konferencija za novinare je završena i hvala. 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 Hv